Poštovani gledatelji, dobar vam dan. 18 je sati, a vi pratite središnje vijesti iz Z1 televizije. Evo što danas za vas izdvajamo. Ujedinjeni narodi donijeli rezoluciju o genocidu u Srebrenici. U Zagrebu se održava tradicionalna norijada. U vijesti nam dolazi skupštinski zastupnik SDP-a Renato Petek. Opća skupština Ujedinjenih naroda donijela je rezoluciju kojom podsjeća na genocid nad Bošnjacima Srebrenice 95. godine. Poziva na poštivanje žrtava i činjenica utvrđenih sudskim presudama, te na uspostavu Međunarodnog dana sjećanja na taj stravičan zločin počinjen od strane trupa ratnog zločinca Ratka Mladića. Za rezoluciju su glasale 84 od 193 države članice Ujedinjenih naroda. Protiv je bilo 19 i suzdržano 68 država. Rezoluciju su predložile Njemačka i Ruanda, a sponzori su joj 40 država, uključujući Hrvatsku, koja također glasala za, kao i Slovenija, Bosna i Hercegovina, Albanija, ali i Crna Gora. Osim Srbije, protiv su bile Rusija, Kina i Mađarska, te neke afričke i azijske, te srednje i južnoameričke zemlje. Hvala Bogu da nije uzalud sve ove godine, da nismo proveli ono, da smo bar eto danas na neki način dobili satisfakciju za još borbi, mnogo pred nama ima. A svi koji danas nisu glasali, nažalost, moram reći, bit će na stubu srama, ako Bog da, koji se radi u memorijalnom centru na platovu. Mislim da danas, poslije ovog, oni treba da izađu iz Ujedinjenih nacija pognute glave. Zaista smo zahvalni svim onim zemljama koje su glasale za usvajanje ove rezolucije. Velika je to stvar za nas, preživjele, za našu borbu, da na svjetskom nivou imamo Međunarodni dan sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici, odnosno na genocid u Srebrenici. Velika je stvar da svijet će možda više moći naučiti upravo sjećanjem. Mi smo se 11. jula ovdje svi sjećali žrtava. Mi radimo svih dana u godini da se sjećamo upravo njih, ali taj 11. juli je onaj dan koji je i najteži za nas i najvažniji što se tiče sjećanja na genocid u Srebrenici. Tako da na globalnom nivou više nećemo biti sami, da tako kažem, u ovom sjećanju, nego će jednostavno svjetska javnost svakako sa nama zajedno biti u toj boli, da tako, ako tako mogu da kažem. Velika je ovo stvar u smislu edukacije svih onih ljudi koji će, zahvaljujući upravo ovoj rezoluciji, možda i naučiti više o genocidu Srebrenice, odnosno željeti da nauči više, željeti da posjeti ovo mjesto, da oda počast žrtvama genocida i da izvuče neku pouku iz onoga što je ovdje učinjeno. A to nam je cilj. Cilj nam je da edukujemo ljude da jednostavno jedan ovakav zločin se ne smije pustiti zaboravu upravo zbog budućih generacija, zbog generacija koje su rođene poslije rata, ali onih koji tek trebaju da dođu i da naslijede ovu zemlju, koji trebaju da uče historiju onakvu kakva je zaista i bila i koja se temelji na sudski presuđenim činjenicama ako se govori o samom zločinu genocida u Srebrenici. Na još jednoj sjednici vlade u novom mandatu njen predsjednik Andrej Plenković pohvalio se rastom plaća u Hrvatskoj. Kaže, prosječna plaća je od njegova preuzimanja prve do kraja druge vlade narasla za gotovo 600 eura. A tom rastu, dodaje, nije naštetila ni inflacija. Evo što je Plenković još rekao. Najprije je Državni zavod za statistiku u utorak objavio podatke o prosječnoj plaći za ožujak. Podsjećam da je u veljači prosječna plaća u Hrvatskoj bila 1248 eura, to je tada bilo rekordnih, a onda je iz veljače na ožujak porasla za čak 78 eura i sada iznosi prosječna mjesečna plaća u ožujku u Hrvatskoj 1326 eura. To znači da je od početka do kraja naše prve pa do kraja naše druge vlade prosječna plaća u apsolutnom iznosu narasla za 577 eura, sa 749 na 1326. Da još jednom ponovimo da ono što čujemo u javnosti, u komentarima, u političkim špekulacijama da je inflacija pojela rast plaća, to jednostavno nije točno, jer kada se vidi rast plaća u naša dva mandata, onda je sasvim jasno da su plaće rasle višestruko brže od cijena. Reformom sustava poreza na dohodak i ukidanjem prireza, gdje su mnogi od čelnika lokalne samouprave
vodeći se načelom fiskalne lokalne autonomije, preuzeli odgovornost i smanjili porez na rad, dakle ono što je najbitnije, ono čime se svaki naš sugrađanin bavi, dakle da dobije veću plaću temeljem okvira koje je vlada predložila, sabor usvojio, a lokalni čelnici su mogli to odrediti u prilog građana i zaposlenika. To se vidi po ovim komentarima, podacima i člancima u mnogim medijima, gdje se vidi da one lokalne razine su koje su ostavile maksimalan iznos poreza na dohodak, sada imaju na jedan put višak likvidnosti, višak prihoda. Dakle, sve, ali baš sve procjene Ministarstva financija o tome da će rast prihoda lokalnih jedinica od poreza na dohodak biti rast između 25 i 35% su se pokazale točnima i zato je ova naša reforma imala i glavu i rep i smisao i nije bila nikakva perfidna ideja zločistog HDZ-a da, ne znam, uzme novce nekom od lokalnih sredina gdje je oporba na vlasti, nego je bila objektivna analiza da smo došli u poziciju sa prihodima da možemo smanjiti porezno opterećenje na rad. Uz izuzetak Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, Hrvatski sabor je kompletirao sastave svojih radnih tijela, te izabrao nekoliko izaslanstava. Predsjednik Kluba nacionalnih manjina izvijestio je da taj klub još nije definirao svog kandidata za predsjednika odbora i da moli još jedno određeno vrijeme za konzultacije, rekao je predsjednik sabora Gordan Jandroković. Mediji pak pišu kako HDZ želi da Pupovac bude na čelu tog odbora, i to u kvoti saborske većine, a da je to rezolutno odbio njegov koalicijski partner Domovinski pokret. Odlično vrijeme i zadnji dan srednjoškolskog obrazovanja. Dobitna su kombinacija za ludnicu koja je nastala ovog petka. Od ranog jutra krenulo je okupljanje maturanata na središnjem zagrebačkom trgu, otkuda su točno u podne krenuli na Bundek, gdje je za maturante organizirana središnja proslava. Bili smo i na trgu i na Bundeku, pa vam donosimo dio atmosfere. Pjevali su prljavci Tajči Severina i ostali legendarni izvođači dok se čekao službeni početak norijade. Trg je bio obojen u šareno od majica i natpisa, a maturanti su bacali brašno i palili baklje. Ja sam Ivan. Mihajl. David. Antonio. Fran. Koja ste škola? Tehnička škola Ruđera Boškovića. Ruđer. Ok, kaj očekujete od današnje norijade? Pa evo, očekujemo zabavu, da se malo našalimo, ipak nakon 4 godine, napokon smo prošli sve, hvala Bogu, idemo dalje. A kakvi su vam planovi za budućnost? A nemamo planove, samo pijančina i to je to. A kako ćete se danas zabaviti? Molim? Kako ćete se danas zabavljati? Uz alkohol, cure i prijatelje. Dakle, jedno vrlo dobro organiziran dan. Tako je, tako je. Dobro, ide li kod vas na fakultet sad poslije? Ja idem na građevinu. Ti? Ne, mi smo, ja imam ujaka u Njemačkoj koji nam je sredio da radimo preko ljeta, ćemo se malo ufurati tu šemu, da radimo na baušteli, na strojica, pa evo, vidjet ćemo kako će to... Ja ću nakon faksa doći, ja ću nakon fakulteta doći. Ja sam, to smo sredili već. Luka, kaj očekuješ od današnjeg dana? Da će biti ludo i nezaboravno. Kakav je plan? A plan je razvaliti se. Razvaliti sebe i druge. Hoćeš nam predstaviti svoju ekipu? I čuvati naš grad. A hoćeš nam predstaviti svoju ekipu? Hoću, evo. Ovo je Seka. Ovo je Val, najjači od nas. Ovo je Mrak, najljepši od nas. Ovo je Ciglar, najsporiji od nas. A ovo je naš vođa. Ovo tu je najveći ekonomist u gradu. Ovo je budućnost. Ovo je budućnost naše zemlje, sve. Točno u podne krenula je povorka maturanata prema Bundeku, gdje će feštati do večeri. Na trgu Bana Jelačića je bilo poprilično veselo, a na Bundeku se pak zabava nastavila. Duša mostova, oj Neretve, samo ti i ja. Zvezda Danica. Koja škola si? Geodetska. Reci mi, kako ti je ovdje na Bundeku? Odlično, evo, došli smo tu ujutro za uzeti stol, sjedimo tu od 8 ujutro i baš nam je odlično, evo, kao što vidite.
Primijetila sam da jako puno alkohola teče zagrebačkim ulicama danas. Dobro ste primijetili. Dobro, rekao. A znate šta, reću vam iskreno, znači, po meni iskreno danas i mladi, znači, općenito s alkoholom, ja kažem sam, to je osobno pretjerivanje što se radi, jer znam što meni roditelji pričaju i stariji, da to prije, mislim, bilo je tako, ali to je bilo u normalnim granicama i razinama i nije se toliko novaca trošilo na taj alkohol i sve. Otkud ste, koja škola i kako vam je tu? Ja sam zdravstveno učilište i tu mi je super. Dobro, dečki, vi? Mi smo Ruđer svi. Ruđer. O, vi ste oni pametni, kaj vele. Ma, da, da, nisu, vjeru mi nisu. Može li nama jedno pitanje? Može, koja si škola? Koja sam škola? Prometna. Ma, dobro, bravo. A reci mi, kako se zabavljaš danas ovdje? Danas? Zabavljam se svakako. Pijem sve, svašta, svašta. Bolje da ne znate. Da, evo, neću komentirati uopće. Norijadu je posjetio i gradonačelnik Tomašević. Evo, danas je u Zagrebu 21. Norijada. A imamo gotovo 9000 maturanata i maturantica koji danas uživaju, danas je njihov dan, danas je njihova proslava. Za sada sve ide mirno i ok, nadam se da će tako biti do kraja dana. Ovdje su na Bundeku do 8 sati i do tada je za njih predviđen glazbeni i drugi program. Moja poruka im je da prvo, prije svega želim puno sreće onima koji nastavljaju obrazovanje i da upišu fakultete koje žele. Onima koji će se odmah ići zaposliti, želim da nađu posao koji žele, a jednima i drugima se nadam da će imati jedno dobro, dugo ljeto i da će se uspjeti odmoriti. A u našim vijestima pozdravljamo skupštinskog zastupnika SDP-a Renata Peteka. Tema i previše, pa ćemo se posvetiti dvijema najvažnijima. Velikom problemu u kojem se našao gradonačelnik Tomašević s obzirom da je ostao bez 300 milijuna europskih eura za obnovu vodovodne mreže, takozvani projekt Zagreb, te velikom problemu otpada s obzirom da je Jakuševec još uvijek dijelom zatvoren, a kompostani na Čretu odnedavno zabranjeno dovoženje bilo kakvog otpada. Gospodine Petek, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav svima koji gledaju. Grad Zagreb ostao je bez 300 milijuna eura europskog novca za veliki pompozno najavljivani projekt. Vaš komentar. To je izuzetno značajan projekt koji se trebao početi realizirati sljedeće godine. Dakle, radi se o obnovi vodovodnih cijevi, proširenju vodovodne mreže na još 5% Zagrepčana koji ju nemaju u prigorskom dijelu grada i u ruralnom južnom dijelu grada. I također treća faza pročistača otpadnih voda i rješavanje tlaka, prevelikog tlaka u centru grada. Imamo te stare cijevi, neke 140 godina stare. Ali, nažalost, iako je gradonačelnik najavio da je to skoro gotovo, praktički sve spremno i da na sredstva možemo računati, što je u jednom dijelu istina jer je vlada dio tih projekata proglasila i nacionalnim interesom. Nažalost, grad Zagreb je osvojio 0 eura. I to nije prvi puta. Dakle, nemamo još precizan odgovor. Gradonačelnik ne želi objaviti ono što je dobio od strane ministarstva, ali gradski projekt nije razmatran sa projektima ostalih 15 gradova koji su svi dobili neke novce. Pa čak i neke manje općine su dobile nekoliko miliona eura za svoje projekte. Dakle, radi se o toj vodnoj infrastrukturi i to je ciljani projekt do 27. godine. I sada do 27. godine mi više nemamo zapravo u koheziji sredstva koja bi mogli eventualno iskoristiti za ovaj nasušno potreban projekt za grad Zagreb. Dakle, radi se o velikoj katastrofi i debaklu gradske uprave koja praktički siguran novac, barem u jednom dijelu, nije uspjela povući. Je li gradonačelnik prevario javnost s obzirom da je on zapravo predstavio projekt, da je on u fazi, evo, samo što bagare nisu započeli s kopanjem, a zapravo se tek krenulo u nabavku novca, baš zato je htio i povisiti račune za vodu građanima. Tako je, prošle godine on najavljivao da treba poskupljenjem prikupiti 15% za taj projekt, onda je to propalo. To također nije uspio odraditi. Onda je u kampanji za parlamentarne izbore najavio da je izvršen projekt, ovaj o kojem pričamo, zove se projekt Zagreb, dakle za vodovodnu infrastrukturu. I da, on je prevario zapravo građane jer je to predstavljao kao gotovo. Ja vjerujem da smo uspjeli
da bi mi sada slavili i on, da bi on imao nekoliko dana zapravo hvalospjeve na svoj račun, na račun gradske uprave, jer on je osobno predvodio tim vezano za ovaj projekt. Pošto nam se dogodilo prije nekoliko mjeseci da za bazen Špansko također nije predana bila cjelovita dokumentacija, pa smo tada izgubili 15 milijuna eura. Ajde, tada se nekako prešlo preko toga, došlo je do propusta. 15 milijuna će se pokriti iz proračuna, ali 323 se ne može pokriti. To je naprosto novac koji je najveći u povijesti grada, najveći u povijesti Republike Hrvatske, koliko je jedan projekt trebao povući europskih sredstava, i to će biti jako teško nadoknaditi. Upravo je moje sljedeće pitanje bilo vezano za bazen Špansko. Gospođa koja je poslala krivu dokumentaciju za bazen Špansko prije nekoliko dana postala je pomoćnica pročelnika. Ja sam vidio da je ona napredovala u svojoj funkciji, što je dosta neobično. Ja sam čuo jednu izjavu zamjenika Korlajeta gdje se on posipao pepelom. On je rekao da je on vodio tu skupinu i da je došlo do propusta jer nije bila predana cjelovita dokumentacija. Ali ja već gledam na situaciju, pošto sad to nije prvi puta, malo drugačije. Dakle, ovdje se radi o jednoj nesposobnoj gradskoj upravi. Jel oni ne znaju ili ne žele? Pa vjerujem da žele. Svatko želi dobrobit. Svatko želi da mi izgradimo ovo što trebamo izgraditi. Nisu sposobni dokumentaciju prikupiti za europski projekt. Pokupiti novac nisu sposobni. Ja se fokusiram na to što zapravo od sljedeće godine poslije izbora raditi da se nadoknadi ta šteta. Ti propuštene prilike koje su postojale sada će se možda moći nadoknaditi u jednom dijelu u suradnji sa vladom. Vidjeli smo kako premijer Plenković kaže, ja ću osobno kaže kao premijer se potruditi da Zagrepčani ne pate od toga što nije grad povukao sredstva, pa ćemo mi pomoći iz vlade. Dakle, on tu već se postavlja na način da će zapravo s Tomaševićem morati pregovarati možda o nekim drugim stvarima. I sad je pitanje što će tražiti za uzvrat, koji drugi projekti možda države će možda grad poduprijeti i kako. Baš zbog toga što nesposobni Tomašević nije povukao sredstva i sad ne se doveo u jedan podređen položaj. Puno puta je Tomašević tražio pomoć i zaštitu zapravo svojim političkim oponentima vlade Republike Hrvatske i sa stadionom Maksim. Vidimo sad i s ovim projektom. Sve je krenulo sa žičarom. On je tvrdio da je žičara zapravo preplaćen projekt, podigao je kaznenu prijavu. Nakon što mu ministar Butković pomogao da se žičara otvori, on je prestao pričati o korupciji, da je HDZ imao veze s time. Dakle, on je prihvatio jednu projektnu suradnju. Ja nemam ništa protiv da vlada pomaže i da pače treba pomagati gradu, zato što je vlada Republike Hrvatske, mi smo glavni grad, ali tu ne smije biti nikakvih posebnih dilova, ali ta projektna suradnja je u nekim situacijama prilično neobična i vidjeli smo da zapravo HDZ koristi priliku što mi imamo jednog slabašnog, neuspješnog gradonačelnika koji možda nije primjer korupcije, ali je primjer neuspjeha. A po meni, šteta je ista, jer u korupciji gubimo novac koji ide na nekakav odljev preplaćenih radova, a u ovom slučaju nesposobnosti opet gubimo novac, znači praktički smo na istome. Izgubio je grad, izgubili su građani. I to je ono što osobno mene baš frustrira, što me čini nesretnim, što smo imali priliku uzeti sredstva koja su bila pripremljena i za grad i za druge gradove, i Zagreb, evo, nije povukao niti jedan cent. Što se događa s plinarom Opskrba? Drugi put je izgubila na natječaj za opskrbu Zagreba plinom. Hoće li tvrtka propasti? Gdje će radnici? To će biti ogroman problem prvenstveno za nas koji smo korisnici zapravo opskrbe. Radi se o najvećem distributivnom centru, znači Zagreba i još nekoliko gradova i okolice, koje je do sada zapravo snadbijevala plinara Zagreba Opskrba. Sad ćemo vidjeti kako će to uopće dalje funkcionirati. Nedavno je bio poništen taj natječaj da se stvori prilika gradskoj plinari Zagreb, opet u jednom dogovoru sa ministarstvom i gradom, da plinara ipak ponovno aplicira. Ali evo, nevjerojatno je ta vijest, ako je točna, da je ponovno izgubljena ta prilika i ja ne znam što će se dalje dešavati jer se radi zapravo o ogromnom gubitku. A s druge strane, ova tvrtka koja je dobila, ona opet mora dokazati da ima kapacitete to stvarno učiniti jer prvi put je bilo poništeno baš zbog toga
što se smatralo da postoji možda realna neka situacija da oni nisu do sada mogli opskrbiti toliki broj kućanstava što je potrebno. Tako da vidjet ćemo kako će se rasplesti ta priča, ali sigurno nije dobra poruka za grad Zagreb i za gradsku plinaru, odnosno holding. 6 mjeseci prošlo je od prvog odrona na Jakuševcu, uskoro će biti pola godine od drugog, još tragičnijeg. Navodno, još uvijek se ništa ne zna, no nedavno ste predstavili nekakve zanimljive dokumente. Da, dobio sam dokumente zviždača iz holdinga, koji su službeni dokumenti iz građevinske inspekcije, u kojoj jasno stoji da su radovi ususret tom drugom odronu, na tom polju konkretno, gdje su bili prvi i drugi odron, rađeni mimo građevinske dozvole, dakle nezakoniti radovi, baš na plinskom sustavu otplinjavanja. I da vidjet ćemo što će vještaci potvrditi točno je li to bio jedini uzrok ili odrona i slično. Ono što SDP sada traži na sjednici u utorak, mi smo stavili točku dnevnog reda, želimo saznati istinu o Jakuševcu. Svi dokumenti će morati biti objavljeni javno. Postoje druge inspekcije, inspekcija rada, zaštite na radu itd. Znamo da je stradao, nažalost, djelatnik holdinga i zbog toga su bile dane razne upute i naredbe što holding mora učiniti, što mora promijeniti, što je bilo krivo, kako to ispraviti. Mi o tome ništa ne znamo. Gradonačelnik to skriva 6 mjeseci. E sada je vrijeme da sve dođe na stol jer smo evo saznali tim putem što su se savjesni zaposlenici meni javili, konkretno dostavili mi jedan dio dokumentacije. Sada želimo saznati sve. Dakle, istina ide van, saznat ćemo koji su razlozi, što su bili propusti i na kraju, kada to sve vidimo, netko za to mora odgovarati. Jer se radi o jednoj od najvećih katastrofa, a pogotovo ako je učinjen propust u upravljanju samim odlagalištem. Tu je jasna, dakle, odgovornost osoba u hijerarhiji samog Zagrebačkog holdinga. Pratit ćemo tu problematiku svakako i dalje. Gospodine Petek, hvala vam na razgovor. Hvala vama. Na inicijativu povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, Zagrebačka županija organizirala je edukaciju za dužnosnike sa svog područja, kao i za sve ostale obveznike koji su po zakonu dužni predočiti svoju imovinu. Popisivanje iste nerijetko zadaje probleme državnim i lokalnim dužnosnicima, a mi smo provjerili kako ih prevladati. Popunjavanje imovinske kartice česta je boljka dužnosnika i zakonskih obveznika, što najčešće pođe po krivu kada se imovina mora staviti na papir, otkrila nam je gospođa Nika iz nadležnog povjerenstva. Zna se zaboraviti prijaviti recimo neka obveza kao što je kredit ili neka, u ne smislu kredit, nego možda nekakav leasing za auto, ili recimo radi se nakon ostavine, zaboravi se prijaviti nasljedstvo, nekretnina. Kažem, situacija je puno. A ispuniti imovinsku karticu prvi puta nimalo jednostavno nije bilo ni načelnici općine Rakovec. Malo je bilo izazovno s obzirom evo, da treba unijeti sve podatke, znači o imovini, o plaći, o prijašnjem zaposlenju i tako dalje, ali s vremenom smo se svi izvježbali i evo, osobno mislim sad kad možemo online popunjavati da je to puno bolje i efikasnije. Također na raspolaganju nam je uvijek cijelo povjerenstvo i za pozive i za pitanja, ali isto tako za mišljenja o određenim pitanjima iz domene sukoba interesa. Ovo nije prvi put da se županijski dužnosnici educiraju o načinu popunjavanja imovinske kartice. Jedna takva održana prije 2 godine zamjeniku župana Ervinu Kolarecu bila je od izuzetne pomoći. Ta edukacija 2022. godine dala mi je odgovore na određena pitanja, tako da evo već sam dulje vrijeme i duže godina dužnosnik, nije mi je problem ispuniti imovinsku karticu. A evo i zašto je to često toliko teško. Pa čujte, svaki posao koji se prvi put radi može zahtijevati malo dodatnih, ima recimo izazova.
Popunjavanje imovinske kartice je dosta specifičan posao koji obveznici ne rade svaki dan, recimo. To se radi jednom godišnje i prilikom stupanja na mandat i nakon prestanka obnašanja dužnosti. Moja preporuka obveznicima je u svakom slučaju da prate upute. Kolege iz povjerenstva su pripremile vrlo detaljne upute i mislim da nitko ne bi trebao imati problema sa popunjavanjem imovinske kartice. U prilog tome ide i činjenica da ako postoji neka dvojba, na našim mrežnim stranicama postoje kontakti koje obveznici mogu nazvati i tražiti pojašnjenje pojedinih pitanja. U postojeći zakon dodane su dvije izmjene u vezi konverzije kuna u eure i nadležnosti povjerenstva u provedbi zakona o lobiranju i uspostave registra lobista. Zakon stupa na snagu 1. listopada. I još vrijeme u nastavku dana u Zagrebu djelomice sunčano, no uz jači razvoj oblaka lokalno mala vjerojatnost za poneki pljusak. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Temperatura zraka oko 25 celzijevih stupnjeva, niža tijekom večeri i noći. Bio prognoza i dalje povoljna. Pogledamo još i kako će nam biti subota. U Zagrebu sutra djelomice sunčano, no uz više oblaka u drugom dijelu dana mjestimice kiša ili pljuskovi praćeni grmljavinom. Ujutro lokalno na širem području grada moguća magla. Vjetar uglavnom slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 14, najviša dnevna između 24 i 26, na Sljemenu od 18 do 20 celzijevih stupnjeva. U ostatku Hrvatske djelomice sunčano i nestabilno. U drugom dijelu dana više oblaka. U unutrašnjosti ponegdje kiša i pljuskovi s grmljavinom, osobito u središnjim predjelima u Gorskoj Hrvatskoj, a pritom mogu biti izraženiji. Ujutro na kopnu mjestimice moguća magla. Vjetar slab do umjeren istočni i sjeveroistočni. Na Jadranu će zapuhati većinom umjeren sjeverozapadnjak uz obalu i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka između 10 i 14. U Gorskom kotaru i Lici malo niža, a na moru od 13 do 18. Najviša dnevna između 22 i 27 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će uglavnom biti povoljne, no najosjetljiviji meteoropati i kronični bolesnici u unutrašnjosti prolazno mogu osjećati blage smetnje zbog popodnevnih lokalnih pljuskova i isparine. Prevladavajuće sunčano vrijeme će djelovati motivirajuće za boravak i aktivnosti na otvorenom. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 40 minuta. Stoga i dalje ostanite uz program Z1 televizije, a mi vam želimo ugodan ostatak dana i jednako ugodan predstojeći vikend. Doviđenja!